Ljudi, danas pričamo o jednoj temi koju me stalno pitate. Šta je bolje? Bagi, UTV ili klasični ATV, odnosno kvad? Koji je bolji za šumu, blato, brzinu, druženje, održavanje i generalno uživanje? Pošto sam vozio i jedan i drugi, danas ću vam realno ispričati svoje iskustvo. I ljudi, odmah da vam kažem, prva ogromna razlika što sam ja primijetio je osjećaj vožnje. Kada vozim kvad, kod kvada sam bukvalno na mašini, osjećam ispod teren, direktno ispod sebe, također više osjećam naginjanje. To je više fizička vožnja. Dok kod ovog Z-Force 950 sjedite bukvalno kao u malom autu. On ima volan, sjedišta, pojas, također i krov. Šta još primjećujem? Kod velikih brzina ogromna je razlika u sigurnosti. Kad prebaciš sa malo više brzine, pogotovo po makadamu, moraš biti ozbiljno koncentrisan, dok ovaj puno stabilnije leži. Njegova širina i nizak centar gravitacije stvarno mu dosta znači. Sad ono što vas najviše zanima, a to je snaga. Ovaj Z-Force 950 ima skoro 100 konja i stvarno brutalno povlači. Kad ga stisnete recimo po ravnom makadamu, osjećaj je kao da zadnji kraj hoće da ide ispred vas. Driftanje, izlasci iz krivina, ubrzanje, uvijek morate da obraćate pažnju na taj zadnji kraj, jednostavno se otima. To je jednostavno druga priča u odnosu na kvad. Kvad je isto zabavan, ali drugačije. Kod kvada više osjećaš sirovu vožnju, više skačeš, više radiš tijelom, dok kod ovog Z-Force-a više uživaš u brzini i stabilnosti. Ovdje ću da vam pokažem kako izgleda unutra. On ima ovaj volan kao kod svakog automobila. Komande su jednostavno kao na automatik vozilima, kočnica i gas. Što se tiče mjenjača, tu je otprilike sve isto kao na kvadu CF. Ima LH brzinu, neutralan položaj, rikverc i parking položaj. Sad ono što se tiče ručne kočnice, ovdje je isto kao na autu, dok na kvadu imate recimo onu na ručki koju povučete. Prekidači, komande su kod njeg ovdje na instrument tabli postavljeni. Suvozač ima mjesto gdje se može držati na neravnom terenu. Sjedišta su ove udobne kadice, ali ono što sam primijetio je da je materijal isti kao recimo na kvadu. U stvari ovo je CF moto, ali ovaj materijal nije isti kao na 625. Ovo je materijal koji je isti na Odesu, ovaj što se brzo suši. Šta još unutra vam mogu pokazati što kvad nema? To su retrovizori. I ono što je super kod ovog Z-Force, to je što imate krov, možete voziti, kiša vam ništa ne smeta. Također i prednja šajba, odnosno vjetrobransko staklo koje vas štiti od vjetra i od kiši. Sada ću da vam pokažem šta sve dobijate od opreme na njemu. Ovaj kvad je moj prijatelj uvezao iz Amerike i nećete vjerovati, on se u Americi vodi kao off-road vozilo, tako da fabrički žmigavce nije imao ugrađene, on ih je ugradio naknadno. Da krenemo od guma. Gume su recimo iste kao na kvadovima, ovo su 14-ice. Dolaze ovi gasni amortizeri, samo su puno veći i puno masivniji, logično veće je i vozilo. Vitlo je, čini mi se, isto kao na kvadovima, samo vjerovatno jače jer je ovo veća mašina. Ima i ovaj LED bar, to sam mu ja ugradio. Također sam mu dodao i ove svjetlosne stubove nazad, ne znam kako se već zovu.
Posle ću vam objasniti kako sam ih postavio, kako sam ugradio. I to je otprilike to što se tiče vanjskog izgleda. Kuku na njemu nije došla, kuku nema. I to je to što se otprilike tiče vanjskog izgleda. Sada ću da se dotaknem prednosti vožnje ovog, da kažem, bagija. I to je na prvom mjestu udobnost. Pogledajte sjedišta, ove kadice su im stvarno preudobne i vozač i suvozač mogu da se voze čitav dan i neće osjećati nikakav umor, dok na kvadu znaju biti mrtvi umorni. Još jedna prednost, kiša i sunce, ništa vam ne smeta, imate krov, možete voziti i pogotovo šajba prednja, ne osjećate udare vjetra u prsa. To bi bilo to što se tiče prednosti, a sad ću vam reći koje su to mane i zašto neki ljudi se prije odluče da voze kvad. Mana ovih UTV vozila je njihova veličina, njihovi gabariti, pogotovo širina. Šta to znači? Evo recimo krenete u vožnju, idete sa još par prijatelja koji voze kvadove, pređete određen broj kilometara i naiđete na dionicu koja je uska i gdje ova mašina ne može proći. Morate se vraćati nazad ili tražiti neki zaobilazni put. Još nešto što se tiče troškova, puno je skuplji za održavati, puno više troši, logično jača je mašina i ona najveća mana po meni je to da imate osjećaj kao da se vozite s autom. Uživanje jeste donekle, ali ja mislim da je kvad puno veće uživanje, puno veći adrenalin i ja bi se prije odlučio za kvad. E sad, da li je bolji ATV kvad ili ovaj UTV Z-Force buggy, da tako kažem? Evo vam moje iskreno mišljenje. Ako više volite brzinu, duže ture, vožnju s društvom i osjećaj kao da vozite auto, onda je ovaj CF Moto Z-Force bolji izbor za vas. Ako vam je bitna također udobnost, stabilnost i da možete satima voziti bez umera, opet je ovaj Z-Force za vas. Ali ako više volite siroviju vožnju, ekstremnije terene, uže šumske puteve, blato i da se provlačite bukvalno svuda, onda vam je kvad bolji. Kvad je više za ljude koji vole tehničku vožnju i direktan osjećaj mašini. Z-Force je više, kao što sam rekao, za uživanje, brzinu i ozbiljnu zabavu. Na kraju, moje mišljenje, nema pogrešnog izbora, samo vam je pitanje kakav ste tip vozača. I evo ga u garaži, malo smo provozali se s ovim Z-Force 950. Obećao sam da ću vam pokazati šta sam ja to njemu ugradio. Ugradio sam mu ovaj LED bar na krov, prekidač sam ubacio unutra i još nešto što ja ranije nisam se susretao, to su ovi svjetlosni štapovi, jedan i drugi. Iskreno ne znam ni kako se zove ovo, ali eto, to je na bagijima, naročito vani, jako popularno. Sada ću da ugasim svjetlo pa da vam pokažem kako to izgleda u mraku. I evo, pogledajte, radi se o tim nekim RGB svjetlosnim štapovima nazad, onda u blatobranima. Isto sam ugradio, ima ispod 4 blatobrana također ove neke projektore da gume svijetle u mraku. On ima razne modove, dolazi sa daljinskim, možete mijenjati ove boje. Ima nekih raznoraznih opcija. Ja iskreno nisam se susretao, ne znam, recite mi šta kažete na ovo. Lijepo izgleda, po noći naročito, ali eto, nadam se da će se mom prijatelju
svidjeti ovo. On je to, mislim, tražio, donio je svu opremu. Ja sam samo uzeo šeme i instalirao na njegovu mašinu. Što se tiče LED bara, mogu vam pokazati, on je jako kvalitetan. Prekidač sam dodatno ugradio. Također, evo ovdje ima plavi prekidač za ove svjetlosne štapove, a ovdje sam dodao jedan crveni za LED bar. I mogu vam reći da je jako dobar, jako dobro svijetli. Nadam se da ću ja jedan ovakav da postavim na svoj kvad na Odessa, jer on ima jako slaba svjetla. Do sljedećeg videa, zapratite kanal i pozdrav!